Dobrodošli drugovi moji. Gledate prvi put ili isponova novi video od onog tipa sa Brača. Ja bi jako zamoljen da napravim jedan video na hrvatskom jeziku ili gdje govorim na hrvatskom jeziku od jednog lika sa YouTube-a zvan Chaz Rocks All. Pa zato hoću da malo govorim. Šta je reći o meni? Ja sam student, studiram jezike uglavnom u Njemačkoj, živim i studiram već, živim odavno, a studiram godinu i pol dana, to jest sad ću biti uskoro u 4. semestru. Znam manje više tečno hrvatski, ne baš toliko dobro kao što bi ja htio da je. Znam manje više znam manje više perfektno njemački, pošto sam ovdje odrastao. Nažalost nisam naučio njemački u dječjem vrtiću, pošto nije bilo niko da me odvede u vrtić. Pa sam zato naučio njemački pred televizorom i očito je moj njemački bio tada već toliko dobar da učitelji nisu primijetili da nisam Njemac, bar po govoru nisu primijetili. Od prvog razreda, to jest u 5. razredu sam počeo sa engleskim i do kraja je bilo otprilike 10 godina da sam od kraja do početka je bilo 10 godina da sam učio engleski jezik. Onda drugi strani jezik je bio latinski, koji sam isto učio 10 godina i s kojim sam ili u čemu sam maturirao. Onda sam probao malo talijanskog, ali čini mi se prebliskim sa latinskim i zato mi je čak teško učiti i riječi i gramatiku. Onda šta je iduće? Idući jezik, to jest 5. sve skupa je bio, talijanski je bio 5. jezik, 6. jezik je bio znakovni njemački jezik, to jest njemački jezik gluhih. Imao sam maturu sa jednom gluhom Njemicom i ona me je naučila te osnovne znakove ili znakovnu abecedu, to jest njemačku znakovnu abecedu. I onda sam se usavršavao ili izučavao sam taj jezik 2 semestra na općem univerzitetu, ako to uopće postoji u Hrvatskoj, to sam sad konstruirao tu riječ. To je bio 6. jezik, 7. je bio ruski. Ruski učim već u 3. to jest u 4. semestru, sad smo dobili test, to jest korigirali smo ga. I nije baš ispao dobar, pošto nisam bio ni sa testom, ni sam sa sobom zadovoljan, nisam dosta učio, nisam se pripremio kako spada. Pa tako, prošao sam, ali nije bila baš neka ocjena. To je bio 7. jezik, a 8. jezik je estonski. Nažalost, estonski nisam mogao učiti od početka kako spada, pošto preklapali su se satovi od estonskog ili dio od estonskog se preklapao sa nekim drugim kursevima na faksu, pa tako da nisam mogao držati korak uz ostale studente koji su svaki utorak i svaku srijedu bili na nastavi. Ne znam šta još ima novo. Planiram posjetiti Sloveniju u idućim, to jest sad u praznicima, da počnem učiti slovenski.
a za ljeto planiram posjetiti ne Sloveniju, nego Poljsku i Litvaniju i tamo ću odsjest po tjedan dana i početi isto tamošnje jezike. I to je to za sad, ja mislim. Nadam se da ti se sviđao ovaj video Chess Works All i vidimo se idući put. Doviđenja.